Aleksandra Nikolić je tog mišljenja da je mogla da pobjedi hladno, da je ostala normalna, ali ona kaže da je nenormalna. U razgovoru, a podijelili su to besni medvedići na društvenoj mreži Instagram, može se vidjeti kako Miki njoj govori. Ja sam to govorio, meni niko nije vjerovao. Ali si bolja kada ne lažeš, jako je to katastrofa. Kao da ljudi znaju na čemu si. Ti možda nisi loša osoba, ali si glupava, Aleks. Šta sebi praviš od života? To ja nisam vidio nigdje, govorio je Miki. Ja nisam svjesna, vjeruj mi. Takvu šansu sam imala životnu, da mi se cijeli svijet promijeni. Ovo niko ne radi što ja radim, govorila je ona, pa onda i rekla. Mogla sam hladno da pobjedim, da sam bila normalna, nego sam nenormalna, rekla je Alex. Da li zaista ona mogla da pobjedi ili ne? Možda saznamo, možda ne saznamo, ali narod misli da ipak ne bi pobjedila sve da je ostala sa DNA-om. Raznoraznih komentara je na društvenim mrežama, mi ćemo vjerovati onome što se dogodi i što će se dogoditi, a kada će se sve to izvještavati, saznat ćemo tek u julu mjesecu kada je kraj zadruge, pa ćemo vidjeti ko će osvojiti koje mjesto.